U sklopu manifestacije Dani kršćanske kulture upriličena je tradicionalna noć crkvenih muzeja kroz koju se nastoji popularizirati kulturna baština. Jer bez baštine nema znanja, a bez znanja ni ljubavi prema baštini koju grad njeguje i čuva stoljećima. Propovjedaonica samostana Male braće pružila je jedinstven novi pogled na bogatstvo reljefa koji su nekoliko stoljeća stariji od same propovjedaonice. Pretpostavljamo, zapravo sam ja gotovo siguran da je riječ o reljefima koji su se i prije nalazili u propovjedaonici u staroj crkvi Svetog Tome koja je bila na pilama i morala biti srušena. U 15. stoljeću je ona srušila, sam samostan je srušen 1317. kada je napravljen ovaj ovdje u našem gradu. Ja? Zašto pretpostavljam da je riječ o reljefima koji su bili na propovjedaonici u staroj crkvi zbog Marije Magdalene koja se tamo nalazi, a ona je zaštitnica ljekarnika, a s druge strane je lik koji do sada nije bio prepoznat, to je Sveti Luka, evanđelist, nije bio prepoznat jer mu je odlomljen atribut, a to je vjerojatno pero. On je slikar, u 8. stoljeću je nastala legenda da je on naslikao ovu ikonu Marije i Isusa. I zbog toga se njega prikazuje sa nekim od slikarskih pribora. Ovdje je vjerojatno bilo pero, ali je zbog toga što je tanko odlomljeno. No, na njemu, na aureoli, se nalazi jedna mala rupica koja govori o tome da je nakon što je u 15. stoljeću skinut iz crkve, jer su ga frati sačuvali i vjerojatno još neke dijelove koji se nalaze u samostanu, tada su bili za njih važni. I ta rupica govori mnogo, govori da je korišten. Da je korišten jer je bio učvršćen da ne bi pao ili je stao na ormaru ili na nekom postamentu. I on, ta rupica govori. Dakle, on je kao zaštitnik ljekarnika bio u ljekarni, vrlo, vrlo vjerojatno, a kada je crkva izgorila, kada je ponovno ta propovjedaonica izgrađena, to je bilo negdje 1684. kada crkva ulazi u funkciju, već su neki oltari bili gotovi, ona je tada vjerojatno već bila, dakle uzeli su ga iz ljekarne i ugradili u među druge likove, reljefe koji su točno liturgijski, teološki odgovaraju propovjedaonici. Bilo je mišljenja kao upravo zbog te Marije Magdalene da je to sa nekoga sarkofaga. No, točno Marija Magdalena je apostola, apostolorum ili apostolica apostola, čak iz drugog stoljeća dobila taj naziv upravo zbog njene uloge koju je imala navješćujući uskrsnuće Isusovo drugim apostolama. Isus je poslao da ona kaže da je on uskrsnuo. Ali također ono što je važno kada se govori općenito o Franjevcima, to je i ljekarna, ili tako? Ljekarna je najvažnija u ovom smislu što smo lani slavili 700. obljetnicu. Međutim, ova rupa govori da je to nekoliko desetaka godina i starija. Dakle, riječ je ono, kako neki kažu, najstarije Europe, neki kažu treća. Pa da, može se svakako to gledati, ali je ona možda najstarija upravo po kontinuitetu, pogotovo ako se doda ovih nekoliko, jer ona još uvijek radi. Dakle, u jednom franjevačkom samostanu, na različitim doduše lokacijama, ona još uvijek radi. Po tome je najstarija možda. Ne znamo točno jer to se ne može. Ali tu je također i bogata riznica vašeg muzeja. Da, u muzeju su sve te stvari koje su sačuvane i to je dosta dobro sačuvano, upravo zahvaljujući novoj ljekarni koja je 1901. išla dolje iz malog klaustra, preseljena dolje,
A svi ovi rekviziti, jer više se nisu upotrebljavali u to doba, su ostali gore u malom klaustru, da bi čak 1938. prenešeni tu pored nove ljekarne, a kad je država 1947. uzela pravo fratrima da vode ljekarnu, fratri su te rekvizite prebacili opet gore u mali klaustar, gdje je ljekarna radila 220 godina, da bi 1955. ponovno došla ljekarna, dakle muzej, na to isto mjesto gdje je radila nekoliko stoljeća o početcima. Ove godine kroz vođenje Dubrovačkom katedralom posebni naglasak stavljen je na prostor svetišta, odnosno na prostor obnovljenog starog glavnog oltara, kao i na nove korske klupe. Podsjetit ću vas, one su blagoslovene na Kandeloru, dakle pred festu Svetoga Vlaha, i u stvari su nove klupe koje su napravljene po uzoru, jednim dijelom po uzoru na stare. Dakle, one su moderne, nisu kopija starih klupa, nego su autorsko djelo arhitekta Borisa Vučića Šnepergera, koji je inače bio autor i projekta cijelog uređenja svetišta katedrale. I one u stvari služe za kanonike koji stoluju pri katedrali za njihovu zajedničku molitvu i sjedanje prilikom bogoslužja. A oltar? Oltar smo u stvari većim dijelom prezentirali prošle godine. Ove godine ćemo također prezentirati dio radova na oltaru. Kao što znate, to je zaista bio jedan od najvećih restauratorskih zahvata u Dubrovniku u 2016. godini. Riječ je u stvari o povratku baroknoga oltara, barokne menze, jedinstvene u hrvatskoj baroknoj skulpturi, dakle barokne menze koja je porijeklom iz Genove, i gornjega dijela, onog prospekta, onog retabla koji je historicistički, znači on je s početka 20. stoljeća, on dakle služi da u stvari u okviri znamenitu Ticijanovu sliku. S obzirom da je riznica katedrale zatvorena radi restauratorskih zahvata na pozlati uređenju močnika, ove godine za sve posjetitelje u noći crkvenih muzeja izdvojen je jedan predmet. Riječ je o raspelu, o močniku Svetog Filipa Benicija. Sveti Filip Benicija je jedan manje poznati svetac, ali je zanimljiv utoliko što se u Dubrovniku nalazi dakle, slika i dio relikvijara iz njegovog plašta, a njega je u Dubrovnik donio u 17. stoljeću jedan dubrovački nadbiskup koji inače bio pripadnik istog reda koji je osnovao Sveti Filip Veniciji. I to je zanimljivo jer je seštovanje Svetog Filipa Benicija u Dubrovniku upravo bilo, počelo je sa tim nadbiskupom krajem 17. stoljeća. Inače je samo to raspelo, sam taj relikvijar u stvari jedno malo remek dijelo baroknog zlatarstva. Prošle godine su vraćene mramorne ograde na bočne oltare. Ove godine, početkom ove godine, su izrađene nove korske klupe. Tako da, u stvari, na katedrali se već nekoliko godina trajno, u stvari, radi na uređenju katedrali i na restauratorskim radovima. Sad slijede, naravno, nastavak radova na močniku, na dijelovima krova i tako dalje. Jedan od projekata u kojem se sad također intenzivirao, to je i projekt uređenja podzemlja, odnosno buduće sudbine namjene podzemlja Dubrovačke katedrale. Kada će naši sugrađani imati prilike sve to vidjeti? Pa evo, teško je procijeniti za podzemlje kad će ta muzejska etaža biti gotova i na koji način će biti gotova. Međutim, evo, mislim da u stvari tijekom zimskih mjeseci se može zaista svaki dan razgledati kako je, evo, zadnjih godina baština u stvari doživljava novi sjaj. Nama je, možemo istaknuti da je Noć crkvenih muzeja u stvari dio
nastojanja u stvari populariziranja baštine, jer svaka baština bez poznavanja onih koji je okružuju, bez poznavanja i zanimanja onih kojima je namijenjen, u stvari je samo mrtvi predmet. Tako da je nama zaista jako bitno da naši sugrađani imaju veliki interes i zaista sve prethodne ovakve manifestacije su imale zaista veliki interes. Zasigurno su onda stručna vodstva jedan od načina da se sve to nekako i približi sugrađanima. Tako je. Dakle, nije samo riječ o tome da je u Noći crkvenih muzeja nešto otvoreno što inače nije, nego zaista da imamo obično akcenat na neki predmet ili na neki zahvat koji je na baštini napravljen u neko nedavno vrijeme, tako da se u stvari građani upoznaju sa onim što se radi. Ja? Dominikanski samostan kulturni je spomenik nacionalne vrijednosti koji je u Dubrovniku osnovan 1225. Nalazimo u Muzeju Dominikanskog samostana. Rekli ste da je crkva u obnovi, je li tako, da se obnavlja, ali ona novina što ste predstavili našim sugrađanima, to je dakako slika južne strane samostana, kako nekad izgledao. Da, prema toj slici koja se inače nalazi gore na našem hodniku. Dakle, mi imamo dosta tog fundusa, slika koje normalno ne možemo izložiti, to je mali jedan izbor. Onda mnoge slike koje, eto, da ne bi propadale više, one su izložene na našem hodniku gore na prvome katu i od vremena do vremena, koliko para toliko glazbe, muzike, dajemo restaurirati. Upravo ova slika koju sam ja pokazao, na kojoj se vidi prije potresa kako izgledala crkva s južne strane, gdje je jedan dominikanac, predstavljen zapravo Sveti Dominik, koji daje milosti nekom prosjaku, gdje se vidi da je zapravo južna strana isto također, jer je izvorno čitava crkva, čitav kompleks je zapravo bio zamišljen u jednogotičkom stilu, pogotovo crkva. Ali kad je bio veliki potres, praktično krov se urušio, južna strana je također pala, sve do dijela portala južnog. I onda kasnije, kada je nakon stanovitih godina, nije se ovome moglo sve graditi, negdje 10-20 godina, tek se počelo u pravom smislu, jer je čitav grad bio porušen, izgorio i tako dalje. Svako se snalazio kako je znao i mogao. Tako da su njimi, kako je zapisano, veliki taj oltar sa 12 figura, koje su bila od srebra i zlata, tako stoji tamo nekim zapisima. To je bilo sve stučeno i samostan je prodavao na kilograme to da bi mogao na neki način obnavljati crkvu. Dakle, ona je obnovljena, taj dio koji je srušen, u jednom baroknom stilu. Kasnije će i u prezbiteriju, odnosno onaj dio, biti će sagrađene također dvije kapele. Lijeva je iz obitelji Gundurića, tamo desna je Tina Lukačević, ovako se zove, gdje su bili upravo slike Božidarevića, odnosno Hamzića. Tako, sada se nalazimo u dijelu muzeja, tako, gdje su izložene upravo njihove slike. Da, gdje su sada slike. Slike su ovdje zapravo došle zbog toga, oni su bili dakle u crkvi, ali u 60. godina bila je jako opasnost da se ukradu i bilo je dosta krađa i neke nisu uopće nikada pronađene. Tako su braća u to vrijeme, jasno u suglasnosti sa Ministarstvom za kulturu i konzervatorski zavode u Dubrovniku, odlučili i uredili ovaj dio
samostana koji je također tijekom stoljeća mijenjao svoje funkcije. Recimo, ovdje gore bila kuhinja, recimo. A danas nakid. Danas nakid, da. Mislim, nešto prelipo i slične stvari. Izbor su napravili opet stručnjaci i stručnjakinje, gospođe, gospari, svako za svoj dio, za nakid stručnjaci, za slikarstvo, za kiparstvo, opet neki za, na primjer, za tekstil, slične stvari, misnice. Dakle, na temelju tih izbora i odluka, ovaj samostan je dobio lijepi, odnosno grad i Hrvatska dobio jedan prekrasan izložbeni prostor i doista vrijedne slike. Ja moram spomenuti, mogu odmah reći, ali zašto mi imamo najviše u Dubrovniku kao samostan, to neki znaju, ali ponovit ćemo. Ovo, najviše recimo, od Božidarevića, od svih drugih, ima Božidarevića i negdje na Lopudu, ima Božidarevići, počasnih sestara tamo na Dančama. Ali ih je najviše po jedna, u Dominikanskom samostanu. Po jedna, po dvije, jer, a najviše ovdje, zbog čega? Zato što je jedan moj kolega, pater Stjepan Krasić, pronašao da je postojala jedna udruga, reklo bi se danas, udruga slikara. I nije otprilike da tu ova kapela crkvica Svetog Luke, koji je neki način zaštitni slikara, da je to u blizini samostana. Moramo znati da oko samostana postoje 4-5 kapelica, ovaj, crkvica. To je Ružari, Svetog Ružarija ili Krunice, znači Sveti Sebastijan, pa na Sveti Luka, pa na Vještenja. Još dalje gore je bio ovaj, Svetog Lazara. I današnje parkiralište, to je recimo bila crkvica Svete Katarine. Jel? I tako dalje. Dakle, budući da su oni imali sjedište u samostani, ta udruga slikara, a kolega je to, reklo bi se, kao povjesničar istražujući, naišao ovaj, na neke izvještaje gdje je jedan vizitator iz Rima zapisao, ostavio, kaže, mogao bi biti onaj oltar onih slikara malo urednijih. A to znači zapravo da su oni imali svoj specijalni jedan ovaj oltar, kao i mnoge druge bratovštine imale su tu sjedište. Svaka bratovština imala je kao adres u tako i socijalni vid, to jest koje u toj bratovštini riješio je problem ovaj, ukopa, tu su bili grobnice za njih, riješio je problem adresivo i misa za pokojne svoje i tako dalje. Ispred samostana uvijek jedan svećenik je Dominikanac je bio kao zadužen za te pojedine ovaj, bratovštine. Na temelju tih nekih bogatih bratovština imamo bogateljstvo crkvice, jeli, kao Ružari i tako dalje. Za kraj možda poruka svim građanima evo, koji žele posjetiti Dominikanski samostan. Neka dođu, pozivamo ih. Uvijek su dobrodošli. Niko ništa ne plaća. Imaju prekrasne slike. Bez ljepote, bez umjetnosti, teško je biti dobar čovjek. Jeli? Sjetimo se da je Dostojevski rekao da će ljepota spasiti svijet. To znači i nas. Ljepota odgaja. Potiče čovjeka na lijepo, na dobro. Dakle, oni su uvijek dobro došli, da kako nikad ne plaćaju. Veli, mi smo uvijek, čak ne samo Dubrovnik i okolicu, nego čak i sve naše posjetitelje škole i tako dalje iz Bosne i Hercegovine, uvijek besplatno, iako smo mogli, pokušali su nam inače ovaj, nešto protumačiti i slične stvari. Evo, ovo je nekoliko godina već ustaljeno, noć crkvenih muzeja, recimo tako. Mi se trudimo ovaj, pokazati sve što imamo, neka uživanje.